Pod kojim je uvjetima pomoćnik ministra financija dobio kredit u HBOR-u i je li u sukobu interesa, trebali zbog toga podnijeti ostavku i kakav je uopće u ovom trenutku hrvatski rejting na svjetskom tržištu te na kojem je mjestu u indeksu ekonomskih sloboda. Razgovaram danas sa svojim gošćama u studiju. S nama je putem Skype-a Nataša Srdoć, predsjednica Adriatic instituta za javnu politiku. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan Tihomir i vašim gošćama i gledateljima. Pa evo, da ostanemo odmah u Washingtonu. Gospođo Srdoć, ovih je dana objavljen još jedan indeks ekonomskih sloboda prema kojem je Hrvatska nazadovala. Koji je temeljni razlog zbog kojih se Hrvatska našla na ovako niskom mjestu ekonomskih sloboda u svijetu? Da. Hrvatska je vrlo loše rangirana već godinama u 4 područja. To su vladavina prava koja obuhvaća zaštitu vlasničkih prava i slobodu od korupcije, a isto tako u 2 druge ocjene, a to je državna potrošnja i sloboda rada. Znači te su 4 kategorije ocijenjene represivnim u Hrvatskoj. Drugo je isto tako da je Hrvatska pala u odnosu na prošlu godinu u fiskalnoj slobodi i u državnoj potrošnji, što znači da su dodatne subvencije koje su dane određenim subjektima u ekonomiji, znači povećale državnu potrošnju, došlo do većeg uplitanja zapravo države u ekonomiju i međuvremeno su porasli porezi i znači porezno opterećenje na građane. I zbog svih tih ocjena zapravo Hrvatska je pala. Vrlo je loše što Hrvatska loše stoji u regiji. Od nas su bolje ocijenjene Albanija, Makedonija, Crna Gora, Rumunjska i Bugarska. Samo su Srbija i Bosna i Hercegovina ocijenjene lošije od Hrvatske. Gospođo Srdoć, kakav je vaš komentar posljednjih događanja u Hrvatskoj? Prije svega riječ je o još jednoj aferi uz koju se veže pomoćnik ministra financija i propitivanje je li u ovom slučaju riječ o sukobu interesa. Kakav je vaš stav prema onom što možete iščitati iz medijskih izvještaja? Da. S obzirom na medijska izvješća, mislim da se radi o sukobu interesa. Činjenica je da sadašnji ministar financija nije isto tako odgovorio na pitanje o nezakonitim financijskim odljevima koje je bilo upućeno ministru financija i predsjedniku vlade od strane Rogera Helmera, člana Europskog parlamenta iz Velike Britanije, Monike Makovej, članice Europskog parlamenta iz Rumunjske. Ona je bila bivša ministrica pravosuđa u Rumunjskoj i Adriatic instituta. Naime, Hrvatska je izgubila 17 milijardi dolara u periodu od 2001. do 2011. godine kroz kriminal, korupciju i poreznu evaziju. Znači novac je izašao iz zemlje. Pitali smo ministra financija, s obzirom da se radi o punjenju budžeta, da li je poslao upite stranim bankama na koji se zna da je dio novca nestao, odnosno položen na račune tih stranih banaka. Međutim, odgovor nismo dobili. Znači, postoji situacija u kojoj ne postoji stvarno interes da se rješava korupcija, a u međuvremenu nastaju nove afere i novi skandali kao poput ovoga gdje se radi očito o sukobu interesa, jer nemamo znači istu poziciju, isti takav kredit ne bi mogao dobiti drugi nekakav čovjek koji nije politički povezan. U tom je problem. Hvala vam za sada toliko, ostanite s nama na ovoj izravnoj vezi u Washingtonu. Gospođo Srdoć, kakve bi bile reakcije javnosti i medija da se primjerice u Americi otkrije da je pomoćnik američkog ministra financije od države dobio kredit od $4 milijuna pod sumnjivim uvjetima? Da, pritisak javnosti bio bi vrlo velik, pokrenula bi se istraga. Vjerujem da imamo primjer u stvari u Chicagu da za takve stvari ljudi završe u zatvoru. Znači, ukoliko se dokaže da je bio u pitanju sukob interesa, ukoliko se ukaže da je došlo do neodgovornog trošenja novaca poreznih obveznika, za to se kažnjava, znači zatvorom. Mislim da znači istraga mora pokrenuti u Hrvatskoj i bilo bi jako dobro da, kao što su i gospođe rekle, da se zapravo pokaže primjer da se najprije osoba mora dati ostavku. Ministar financija Linić, ovo nije prvi puta da se nalazi u jednoj situaciji koju ne može objasniti o čemu se radi. Predana je krivična prijava protiv ministra Linića u Italiji. Radi se o zviždaču, gospođi koja je prijavila gospodina Linića, ministra Linića, za primanje mita
Još ne znamo u kojoj fazi je ta istraga i bilo bi zapravo dobro dok su sve te istrage u toku, odnosno dok se ne sazna konačan rezultat što je u stvari istina, da se isto tako i ministar Linić povuče sa pozicije, jer ministar Linić kao i ekipa ljudi koja je zapravo poslovala u jednom drugom sistemu prije 20 i više godina, znači u jednom sistemu komunizma u kojem je zapravo politička struktura bila takva da je pravosuđe štitilo interese države i jedine stranke, to je bila komunistička partija, znači nismo imali pravu tranziciju, znači isti ti ljudi su prešli iz prošlog sistema jednog drugčijeg načina razmišljanja u novi sistem, njihov način razmišljanja ostao je isti. Znači radi se kao što je prije par dana na jednom događaju judge Henry Saad, znači to je sudac Vrhovnog suda u Americi, rekao telephone justice, znači pravda putem telefona, nazovi svoga comrade ili kolegu i kaži mu kako da prosudi u pojedinom slučaju što se tiče sudstva, odnosno u slučaju kredita HBOR-ovog, u biti daj prijatelju jer on je naš, neka dobije kredit po povoljnim uvjetima. Refinanciranje na ovakav način ne možemo ga opravdati komercijalnim uvjetima i dolazi iz novaca poreznih obveznika, ne samo Hrvatske, nego i EBRD-a, odnosno European Bank for Reconstruction and Development, European Bank for Investment ili European Investment Bank isto tako financira HBOR, tako da mislim da bi trebalo obavijestiti, Adriatic Institute će se sigurno sada angažirati, da se obavijestite institucije na koji način se troši njihov novac njihovih poreznih obveznika u Hrvatskoj. Tako da dobijemo i pritisak izvana, jer ako se na takav način postupa neodgovorno, netransparentno i očito korupcijski, tada se mora poduzeti određene mjere da se ne može nastaviti na taj način. U sadašnjoj situaciji u kojoj zemlje prolaze kroz krizu zadnjih 5 godina zbog toga što su svi imali velike budžetske deficite, smanjena ekonomska aktivnost, smanjila se zaposlenost, budžeti su se još manje punili, a kod nas imamo još i tu specifičnu situaciju da osim što se budžet ne puni jer nema investicija, nema novog zapošljavanja, naš budžet se i prazni kroz nezakonite financijske odljeve, kroz kriminal, korupciju i poreznu evaziju političara i njihovih privatnih partnera u kriminalu. I to mora stati, jer ne može se, kao što je vaša gospođa gošća rekla, koji će pošten investitor doći ulagati u Hrvatsku znajući da ne zna koliko će ga ta investicija koštati do kraja, da plati sve mito na svim nivoima, lokalnom nivou, državnom nivou, dok dobije sve potrebne licence koje se kaže da treba čekati nekih 200 dana po novom indeksu ekonomske slobode. U biti vrlo teško ćemo dobiti nove ulagače. Nemamo vladavinu prava, nema zaštite vlasničkih prava, nema nezavisno pravosuđe jer se uvijek politička elita upliče u pravosuđe. Mislim to treba prestati jer ne možemo na ovakav način, ne možemo ostvariti ekonomski rast i ne možemo krenuti dalje. Hvala vam najljepše, ostanite još s nama. Gospođo Srdač, još jedan komentar. Kad je riječ o percepciji Hrvatske u ovom trenutku u Americi, ministar Linić se nedavno zadužio za još jednu kreditnu liniju na američkom tržištu, ali ono što je danas objavljeno da je ukupni hrvatski vanjski dug, dakle uključujući i građana i poduzeća i banke, došao na 110% hrvatskog BDP-a, što je dakle više nego što je itko mogao zamisliti. Koliko je takva ekonomska situacija uopće izdrživa za zemlju poput Hrvatske koja je tek ušla u Europsku uniju? Takva situacija je neizdrživa ukoliko zemlja ne raste. To znači da preduvjet uzimanja kredita je da imate nekakvu perspektivu rasta, znači da će ekonomija rasti, da će s time rasti dohoci stanovništva, da će s time rasti porezi i na taj način se može otplatiti kredit, ali uzimati toliko kredita u situaciju kada je pad bio minus 2% godišnje u Hrvatskoj je jednostavno neodrživ. Ne znam na koji način će se vraćati krediti, ne samo od države nego i od privatnih subjekata.
Veliki problem zapravo u Hrvatskoj je to, kao što smo rekli, da nema novih investicija, a nema ih jer nemamo nezavisno pravosuđe. Znači, nemamo trodiobu vlasti, kao što su rekli smo. Znači, izvršna, zakonodavna i pravosudna vlast je u rukama istih ljudi koji se zapravo vrte zadnjih 20 godina. I u takvoj situaciji, znači, nema novih investicija, nema novog zaposlenja, a budžet nam se prazni. Taj primjer što ste rekli da je Linić uzeo nekih, znači u ime hrvatskih građana se zadužio za $1.7 milijuna u SAD-u prije par mjeseci, to mi je iznos koji izlazi iz zemlje godišnje. Znači u prosjeku iz Hrvatske izađe milijardu i pol dolara godišnje kroz kriminal, korupciju i poreznu evaziju i na račune stranih banaka. Znači u pitanju je korupcija političara i njihovih privatnih partnera u kriminalu. Znači za toliko novaca koliko je izašlo iz zemlje, toliko se ministar financija zadužuje da bi taj isti novac izašao iz zemlje. Znači mi uzimamo kredit koji nama u stvari ne treba, plaćamo kamatu na kredit koji nama ne treba i mislim to je jednostavno nedopustivo. Vratimo se samo na pitanje isto tako HBOR-a. To nije prvi puta da je HBOR u ovakvoj poziciji. Sjetimo se afere Brodosplit koja do danas nije riješena. Znači 3 milijuna ili 2 milijuna u početku dolara izašlo iz Brodosplita prije nego što je ikakva gradnja počela. Preko ciparske firme vratilo se u Austriju na račun banke gdje je hrvatski građanin podigao u gotovini novac i tada kad se taj novac podigao su austrijske vlasti javile hrvatskim vlastima da se vjerovatno radi o pranju novca. U Hrvatskoj taj slučaj ne postoji. Poslije se govorilo o tome da se novac oprao za potrebe financiranja HDZ-a. Međutim, tada su sjedili isto tako u upravnom odboru, odnosno nadzornom odboru, isto tako ministri Šuker i Vukelić i Nada Vidošević i ekipa. Znači imamo sada novu ekipu i praktički koristi se državna banka za ljude koji su politički umreženi. To znači da se novac nas, poreznih obveznika, opet troši ne za potrebe nas, nego za potrebe, kao što smo rekli, političke elite koja ne postoji. Ali takva situacija se više ne može izdržati. Mislim da je vrijeme da se uspostavi nezavisno pravosuđe i vladavina prava, što znači da smo svi jednaki pred zakonom. Ako to ne možemo napraviti iznutra sami, mislim da bi bilo dobro da dovedemo posjećujuće suce i tužitelje koji bi zapravo mogli započeti uspostavu vladavine prava i zapravo traženje tih slučajeva korupcije i da se vrati, znači da se imovina za koju se ne može dokazati da je stečena na legalan način, da se ona vrati u proračun. Bez obzira, ne moramo dokazivati korupcijski čin, jer je tu ponekad teško dokazati, ali sama činjenica da veliki broj političara i njihovih partnera u kriminalu ima imovinu za koju se ne može dokazati da je mogla biti stečena kroz jedan normalan dohodak, recimo u državnoj službi, ili na način da se nekakvim komercijalnim uvjetima umjesto sukoba interesa stekao kredit, znači ta imovina se može oduzeti, uplatiti u riznicu i koristiti za povrat javnog duga. Hvala vam najljepše, ostanite još trenutak s nama. Gledali ste još jednih 60 minuta. Naravno čekamo rasplet idući tjedan slučaja Šegon i ministra Linića kad je riječ o HBOR-u i naravno kredita za koji još uvijek postoje odgovori na pitanja koje postavljaju i novinari i javnost. Hvala što ste bili s nama u još jednih 60 minuta. Vidimo se idućeg četvrtka.